30 i 7. tredve. Na putu. On vaiz. On se vozi motorom. Han kör på motorcykel. On se vozi biciklom. Han kör på cykel. On ide pješice.

da li je ovdje opasno sam stopirati? Er det farligt at alene? Da li je opasno šetati noću? Er det farligt at gå tur om natten? Pogriješili smo put. Vi er kørt forkert. Na krivom smo putu. Vi er kørt forkert. Moram se vratiti. Vi skal vende om. Gdje se ovdje može parkirati? Hvor må her? Ima li ovdje parkiralište? aha har en parkeringsplads. Koliko dugo se može Ovdje parkirati. Bo lenge må man parkere her? Dali skijate? Sto du på ski? Idete li žičarom gore? Tær du skiliften op. Mogu li se ovdje iznajmiti skije? Kan man leje ski her?